Bog ljudi, kako ste? Šta ima kod vas? Kod tebe je jako dobro, hvala Bogu. Puno vruće ovdje, puno vruće, vjetar, ali to je ugodno vrijeme. Ljudi, danas mnogo ljudi često me pitaju da kako ja naučio hrvatski jezik. Ako ima neki metoda, neki posebno, ne znam. Ljudi često me pitaju da kako si naučio hrvatski jezik, iako ne živim u Hrvatskoj. Da. I da, ovaj video ja pričam malo pričam zbog toga. Ali kao što znate, ja nisam pričam hrvatski tečno, moj hrvatski sad je bolje od prije, ali nije savršeno, daleko. Ali svaki dan i svaki video ja osjećam da ja pričam više prirodni, brzo, čisti i da, zato je ja jako sam sretan zbog ovo. Onda ja nisam pričan savršeno, pogotovo deklinacija padežu. Deklinacija je, ja znam da to je moj, deklinacija je izlabo, nažalost, ali mislim da je posljednji stvar. Mislim da je posljednji stvar. Deklinacija će biti mislim da to je zadnja stvar za mene učiti deklinacija. Ali da, ali prije svega ja sam Rafael, ja sam Brazilac, ja živim u Brazilu, Brazilija glavni grad, ja volim Hrvatska od mali nogu, a Hrvatska je moj dio od moj dio život. I da, jako me volim Hrvatsko i napravio sam ovu kanalu za vježbati hrvatski jezik i da, puno me pomaže ovo kanalu, komentarima, podršci, ljudi u komentarima, vi ste ljubasni, vi ste super. Nema riječ za ovo, nema riječ. Hvala puno na riječima i baš sam sretan i jako me motivira. Ja imam veliki motivacija za učiti hrvatski jezik. To je moj najveći ciljevi ove godine. Ja želim pričati hrvatski tečno. Ne znam, ne treba biti savršeno, ali ja želim razgovarati. Prirodni. Kužiš, ja razumijem, moj razumijevanje je jako dobro. Da. Moj razumijevanje je skoro 100%. Pogotovo kad razgovaram sa ljudi koji živi u otok, pogotovo specifični određeni otok. Da, ja znam da pogotovo u Istriji, kad razgovaram sa nekim koji živi u Istriji, a neki otoki u Dalmaciji također, je malo težak za razumjeti, ali to je normalno, to ima specifični naglasak i to je normalno. To je normalno da je težak da razumjeti. Ali eto, to je lijepo da svako mjesto u Hrvatskoj ima svoju priču, svoju povijesti. To je fantastično. Ok, ljudi, ako želiš vidjeti moj video, moj napredak, pretplatite se na kanalu, lajkaju video, napisite nešto u komentarima. Ja pokušavam odgovori svaki komentarima. Ja vidio sam neki komentarima. Ovaj čovjek kaže da nije sve kao mlijeko, med i mlijeko. Da, nikad nisam vidio ovaj izraz, ali kad sam vidio, da, ok, ja razumijem što znači. To je kao, nije sve bajka,
bajka je fairy tale, ako se ne vara. Nije sve kao ružičasta. Da, jasno, kontekst. Nikad nisam vidio taj izraz, ali razumijem što znači. Ljudi, ok, u zadnji, sad je 4 mjeseca da studiram hrvatski svaki dan. Ja studiram sami. Ja ne ide u tečaj, tako nešto, samo učim. Ok, zašto ja nije... Ja mislim da je bolje ako ima, ali ja ne trebam, zbog ja imam dovoljnu motivaciju. Na primjer, moj hrvatski je bolje od prije, zbog na primjer, ja pričam svaki dan. Ja pričam sa sobom kad sam bio u teretani. Ja pričam sa sobom na hrvatski jezik. Nekad ja pješke šetati u parku. I ja pričam sa sobom. Nekad kad ima netko oko mene, ja pričam kako se kaže. Ja pričam glasnije, jasno i glasnije. I da, nema veze, nitko ne može razumjeti u cijeli Južnoj Americi, samo priča španjolski i portugalski, onda ne treba briniti i to je normalno. Kad sam bio u Zagrebu, ja pričam portugal sa mnom. Ali to je dobro i da, onda pričam svaki dan. Ja pričam sa prijateljima također. Ja pričam s mojim prijateljima. Prijatelji Zagreb, Split, Istrija, Slavonija. Onda ja slušam mnogi naglasak. Mnogi novi riječ koji ja znam, koji nauči. I da, baš je fora. Naprimjer, ja znam riječ pajdo iz Bogi Hercegovina, prijatelj. Ja znam ja ne znam kaj je što da, kaj zbog Zagreb. Da, ima specifično. Sad ne sjećam se, ali kužiš. Ok, onda ja pričam svaki dan zbog ja imam motivacija za ovo. Ja imam veliki motivacija zbog moj ljubav prema Hrvatskoj. Onda to je lakše zbog ovo za mene. Također ja pišem svaki dan. Također. Barem jedna stranica. Mislim da je stranica. Da. Ja imam navike da ja pišem dnevnik. U dnevniki pišem moj mišljenje i također navike, moj osjećaj. Da, i napisati svaki dan. Moj kaligrafija, ima taj riječ kaligrafija. Na portugalski je kaligrafija. Moj kaligrafija nije dobro, je jako loš. Jako loš, ali ja napisam svaki dan. I pogotovo, i mislim da je najvažnija stvar, ja slušam svaki dan. Kao što sam rekao, ja slušam svojim prijateljima, ja slušam podcast, YouTube kanalu koji priča hrvatski, srpski kanal također, hrvatski, ali kao što vidim, ja koristim hrvatski jezik, ne srpski jezik,
ali ja vidim nekad, to je puno me pomoć također, Herzegovini, Bosnija i Hercegovina, Roberci Dašesin, to je YouTuber koji ja pratim također, putovanje ima govori u putovanje, da, jako dobro. Nogomet, ja gledam Hajnelu i kad vidim utakmica hrvatski komentator, to je jako dobro za mene. Hajduk je rođen u 13. Za 3 dana Hajduk ima, da. Dinamo je 26. 26 April, kako se kaže? Travanj, zvibanj. Sjećanje? No. Kako da kaže? Ja zaboravio. Da. Ok. Nema veze. Ali Dinamo je 26 April. Ne znam. Zaboravio kako se kaže April. Da, ok. Ja čuo i slušam svaki dan. Moji prijatelji, podcast Bitanga i Princess, serija Bitanga i Princess, Naša mala klinika i drugi seriji. Hrvatska pjesma, to je moj favorit dio. Thompson, Dragojević, Parnj Valjak, puno, da, Prljavo kazalište, puno, ja volim, pogotovo i stari pjesma u Hrvatskoj je prva liga, ljudi, prva liga. Da, tekst je fantastično, jako dublje, da, tako nekako. I ti vidiš, ok, ja ne živim u Hrvatskoj, ali moj kako da kaže, ambijent, to je hrvatski ambijent, kužiš. Ja pričam hrvatski svaki dan sa sobom, s prijateljima, ja slušam svaki dan s prijateljima, novine, podcast. Ja napisan. To je kao, ja živim u Brazilu, ali ima hrvatska navike, kužiš. Onda, zato moj napredak je velik u zadnji 4 mjeseca. Ja imam veliki motivacija. Zato je, za mene je najvažnija stvar. Najvažnija stvar je kad imaš veliki motivacija za učenje jezika. Pogotovo hrvatski za mene. Ja pričam portugalski, moj prvi jezik. Portugalski latinski jezik. I to je totalno drugačije od hrvatski. Totalno. Ima neki slični riječ kao detalji, kamion, semaforu. Imamo slični riječ, ali ne baš. Naprimjer, ja pričam portugalski, ja pričam španjolski je slični kao portugalski. Pričam engleski, naravno, japanski zbog moj posao. Moj posao ja imam povezano sa japanski kultura, onda kad sam japanski nije težak za naš. Japanski ima struktura slični kao portugalski. I hrvatski jezik je moj novi jezik koji pričam. I za mene je bio napeto prije. Zbog uvijek sam bio dečko koji voli Hrvatska ovdje. Moji prijatelji, moji susjedi, znam da ja sam čovjek koji voli hrvatski. I za meni je bio pritisak da ja pričam hrvatski, tako nešto. I samo sad da ja stvarno imam, kako da kaže,
predanost za učiti hrvatski jezik. Zašto? Prva stvar, ja ne živim u Hrvatskoj, onda težak je, ja ne živim u Hrvatskoj i također je težak jezik. I moji prijateljima uvijek priča engleske. Hrvatska je blagoslov naroda koji ljudi priča dva jezika. Većina ljudi priča engleske u Hrvatskoj i onda kad posjeti Hrvatsku, kad bio sam u Hrvatskoj sa mojim prijateljima priča engleske i nikad nisam trebao hrvatski. Kužiš, onda ja znam, onda uvijek sam znao mnogo riječ u Hrvatskoj zbog ja imam veliki kuriozitet, zanimaju puno Hrvatska za mene, naravno, i zbog ovo ja učim puno riječ. Ja znam puno riječ. Teško je riječi u Hrvatskoj koje ja nisam znao što zapravo znači. Ali pričati jezik je drugčije i druga stvar. Je težak. Pogotovo hrvatski koji moje ime Rafael može biti Rafaelu, može biti Rafaelom, može biti Rafaela, može biti koji ženska Rafaela. I to je drugčija struktura i pogotovo ja kako da kažem, trebao veliki vremena za uči. Ali sad je drugčije. Sad ja pričam više, sad ja osjećam da ja imam veliki napredak i da, to je moj najvažniji kako da kaže, nije naslov, objektivi, kako da kaže. Moj najveća pobjeda u životu. To je ovo, priča hrvatski jezik. Mogu razgovarati s mojim prijateljima, razgovarati s ljudima. Mislim da je, pa da ljudi, to je moj oprosti 18 minuta. Hvala puno na strpljenju, hvala puno da si ti ovdje, da si vaš ovdje. Jako sam sretan. Nadam se da u sljedeći mjesec ja još bolje. Ja nastavim ovu kanalu dok sam pričam hrvatski tečno. Kad sam pričam hrvatski tečno, ja nema smisla ja iznimati video više. Ali da, jako sam sretan da moj napredak je moj rezultata je dobro, da. I bez motivacija, bez predanost nema rezultata, bez rezultata. Nema rezultata i pa, to je to. Ok, ljudi, to je to. Može ovaj video pomoći drugi ljudi koji želi uči novi jeziki, tako nešto. I napišite u komentarima vaš iskustva. Ja znam da mnogi ljudi koji napišete nešto u komentar, koji prati moj kanalu, živi možda i u drugi zemlju ili priča druga jezika. Napišite tvoje iskustva. Ja obožavam vidjeti što vi mislite u komentarima. I ako imaš neki savjet za mene priča još bolje hrvatski jezik, napišite nešto u komentarima, baš sam voli ovo. Ok? To je to, ljudi. Vidimo se u izgledati video.
Bog i vas blagoslovi, svi ljudi koji prati ovu kanalu i vidimo se. Živjela Hrvatska!